U Lepoglavi je održan prvi ovogodišnji sastanak koordinacije braniteljske populacije s područja grada Lepoglave i grada Lepoglave. Glavna tema sastanka bila je nastavak realizacije projekta uređenja Spomen parka posvećenog poginulim braniteljima u Lepoglavi, a raspravljalo se i o nastavku čuvanja spomena na poginule branitelje te o aktivnostima koje slijede u 2017. godini. Uz predstavnike Udruge branitelji Hrvatske Lepoglava i grada Lepoglave u radu koordinacije sudjelovali su i članovi obitelji poginulih branitelja. Zadovoljni smo što je naša prvotna ideja da uz spomena poginule branitelje gradskog područja posadimo 12 bala prerasla u projekt uređenja cijelog parka koji će biti centralno mjesto koje će podsjećati na naše poginule suborce i na kojem će im se svima zajedno moći odati počest. Izrazio je zadovoljstvo dosadašnjim tijekom realizacije projekta uređenja spomen parka predsjednik koordinacije brigadni general Zdravko Jakob, dodavši da je ideno rješenje izgleda budućeg spomen parka izabrano između više od dva prijedloga pristiglih na otvoreni natječaj za odabir najboljeg rješenja. Sudionici sastanka izrazili su zadovoljstvo realizacijom projekta i ponuđenim rješenjem, a dogovoreno je da će se od autora projekta zatražiti da se, ako to bude prihvatljivo, u centralnom dijelu spomen parka doradno istaknu imena poginulih branitelja.